daleko od ovih ljudi, tamo gdje je ljubav jača od zla. Dopustite nam da vas i ovog nedjeljnog popodneva povedemo u kulinarsku avanturu. Za vrhunski jelovnik na kojemu su divljač i riba zadužen je šef Kroflin, a za glazbeni meni tu je gošća Jasna Zlokić. Svi za stol. Nedjelja u 17.10 na Laudato televiziji. Povedi me. Kulinarsku emisiju Svi za stol donosi vam Wolfan Vinski vrh.